Bog vam jasno će vas dođe, znaš, kaj se desilo. No, Josipe, molim te, primi glavu. Tu boli. Marko, svaki slučaj molim samo stavi šancu u ovratnik, izmjeri mu. Se boli tu u prsima. Tu. U trbuhu. Tu. Odrećeš desnu nogu. Pomakni desnu nogu, desnu prst. Lijevu. Tu boli. Tu. Stisni lijevu ruku. Ok. Dečki. Znači, vodi na desne bedrene kosti, idemo sa daskom ćemo znači podlačit. Treba mi Marko tražiš s ove strane. Ti dasku podlačiš, posliješ na noge. U redu? Može. Josipe na tvoj znak, drži glavu. Tako može reći na 3. Dečki na 3. 1, 2, 3. Tu boli. Tu. Ne, dečki, Josipe, na 3 spuštamo na dasku. Dečki na 3. 1, 2, 3. Na moj znak na 3. 1, 2, 3. U redu. Idemo prema gore 10 cm. Na moj znak. 1, 2, 3. U redu. U redu. Ajmo dečki ovako. Idemo znači vezati za dasku. Poslije ćemo staviti udlage za glavu i čvrstu glavu. Znaš adresu. Samo se sjeća kad smo mi došli. Ravna strana. Ti polako izvlači jednu. Dobro. Možeš drugu. Ovako. Dobro, dečki idemo. Spremanje. Znači spremanje za transport. Za transport. Tu, može. Može. Krećemo na 3. 1, 2, 3. Gledajte, tradicija vatrogastva u Hrvatskoj inače da konkretno u Zagrebu imamo 370 profesionalnih vatrogasaca i 5000 dobrovoljnih. Pokrenuli smo unutar toga obuku 17 grupa za po 11 ljudi za izvlačenje iz ruševina što nedostaje gradu Zagrebu, ali ne samo gradu Zagrebu nego i drugima i to 3 profesionalna vatrogasca i 8 dobrovoljnih vatrogasaca. To je jedna stvar koja je u svakom slučaju potrebna jednoj konglomeraciji kao što je grad Zagreb. Smatram da je to jedan bitan iskorak i jedan početak ozbiljnijeg pristupa nesrećama i katastrofama koje mogu zadesiti grad Zagreb, a tu vodeću ulogu će nositi upravo vatrogasci i profesionalni i dobrovoljni. Ovakav opasač biti ne može. Ovo kad bi se zakačio tu, nije smiješno, znači njemu će se ovo desiti. Ovo ćemo doći tu i može hitnost. Znači ti ćeš zamijeniti, okej, dogovorimo s nekim kolegom koji ima stari karabin koji ima ovakav dokutasti dio, znači on se s njim ne radi. Evo ovo je okej, ovo je novo, ovo radi. Zašto se kukače? Znači ima ruke za umjestiti na balkon, prozor, nekakav otvor gdje se mi možemo pokriti unutra objekat i obaviti nekakvu intervenciju. Kukače imamo znači drvene, imamo aluminijske. Ove su aluminijske i imamo i sa 13 i sa 15 prečnika. Znači to je nekakav standard. Naši su sa 13 prečnika, kao što vidite, znači to je 13 prečnika. Dijelovi glavni kukače, znači kuke, čelovni prečnik, ovo su znači ljestvenici. Znači to su ljestvenici, to se ne lovimo, ovo su znači sve znači prečnici. Znači penjemo, nema primanja za ljestenike, osim uzmana ruka klizne i da izgubite težnju, isključivo za prečnik. Ovaj tu prečnik ima graničnike, znači tu se gore kačemo sa karabinom. Kolega će biti gore, znači kolega Šamec koji će vam voditi kači za kači kada bude sve 100%. Također imamo dole odbojnike na kukači. Odbojnici dole koji nam služe, znači da vam je kukača odmaknuta od zida. Da vam je kukača do zida, znači vi ne bi mogli nogom nagaziti unutra. Tako imate točno razmjer koliko treba. Niko ne smije ići sa prstima po kukači, znači puna noga, da ne bi kliznuti. I sluša zapovjed, kukač idu po zapovjed. Vježbe s kukačama izvode znači 2 vatrogasca i zapovjednik. Znači prvi i drugi vatrogasac i zapovjednik. U ovom slučaju bit ćemo kolega ili ja zapovjednici, vi ćete biti vatrogasci.
pošto je to prvi puta, znači radi sami zapovjedi da to vidite kako to ide. Ima jako puno zapovjedi s kukačom, tako da je to teško za na pamet, vama sad to nije bitno, ali bitno se gore popnete i da slušate zapovjedi. Na zapovjed kukaču diži 1, ova ruka iza, desna ruka. Nemojte ovo raditi. Sagnite se dole. To je 1. Iza glave. Svaki drugi pešnik. 2, 3, 4 i pothvat 5. To je to. Kreni iza glave opet. Idemo sa svaki drugi pešnik. 2, 3, 4, pothvat 5. Izvuci naprijed. Tako, položi 1, do kraja gore. 2, okreni je. Ruke osjedi jesu. 3, pusti je dole. 3, 4, 5, 6. Kad kažem priključi, priključujete i ruku i nogu istovremeno. Znači, priključi ovaj položaj. Tako, bravo, evo ga, to je to. Karabin odskači. 2, sidaš gore. Čelni prečnik ne puštaš, bravo. 3. Nogu iza, tako, bravo. Znači, ruke ne mičeš. 4. Sad kad bi bilo po školski, rekao sam da radimo ovdje školski, jel da? Dobi zapovjed, pa opremu uzmi. I sad sva četvorica uzimate opremu, sva četvorica uzimate svoju opremu. Idemo, diži opremu. I naprijed. Znači idete prema ovako. Pa užetak, u lijevu ruku 2 ključa i u desnu ruku uzimaš usisnu košaru. Odlaziš ovdje do mjesta gdje će se razvući usisni vod. E tako, ti ćeš onda ovdje, vidiš, ovako, gledaj. Ti ćeš kad držiš cijev, onda ćeš ju držati ovako, gledaj. Znači, vodni jedan i strojar, vi se ravnate sad prema njemu. Znači, vi ćete svoju cijev morate malo više dignuti, da možete ovo drugo, da možete ovdje spojiti, tako. Ovako, samo polako. Ovako. Ti ovdje, ovu cijev, važi osnicu van. Ajde. I stani na ovu cijev tu, spajaj. Stan dok ne razvuče do kraja. Spajaj. Spašavaj se. Okret, uvijek ide u desno. Gledajte kako mu stoje noge koljena. Puštaj. Znači, ja ne smiješ padat. Ništa, možemo da bi slobodno. Znači, ako zategnem, on staje. Znate se. Znajte ovako, i morate imati ključ i usisnu košaru u ruci. Pa što to tak teško, gledaj. I sad što radiš? Pogodiš ovaj tu i desno, i ključem tvoj. Tu, vas treba ti mu diži malo više. Ovo možeš držati spoju s ovdje rukama. Pusti. Dobro, pusto je. Stavi ovako. Strojar, reci, usisni vod, uže to veži. Stavljate ključeve za opasač. Ti ideš s ovom stranom, a ti podaj s ovom stranom. Digni gore visoko. Visoko. I sad ovako. I zatežeš. Je ti jasno? Razumiješ? Lijevom rukom držiš tu. Desnom ispod i ovo tu, gledaj. Priprema. Pušta malo uže, idemo, izlazi van. Širi noge, odbi se noge. Idemo, bravo. Ajde, slobodnije malo, bravo. Odbi. Još jedno. 3. Evo. Ovo ne puštaš više. Idemo, guzica dole, spuštaj leđa. Spući koljena da širi, tako, da, odbi se, ajmo. Evo ga, dosta najbolje.
Što se tiče u budućnosti, sigurno je to da će se morati provesti specijalistička obuka vatrogasaca, kao što smo već pokrenuli obuku za vatrogasce ronioce, kao što smo pokrenuli za 17 grupa po 11 vatrogasaca, 3 profesionalne i 8 dobrovoljnih za izvlačenje iz ruševina. Isto tako će mora biti specijalističke napravljene za izvlačenje ljudi iz smrskanih automobila, iz razbijenih vagona, izvađanje iz provalija. Vatrogasci jednostavno će morati biti obučeni, naravno i u sve to će morati ići prateća oprema, a što se tiče samog rada, u perspektivi idućih 10 godina donesen je plan da se naprave 3 nove postaje, jedna u Sesvetama, jedna u Novom Zagrebu i jedna u Podsljemenu. Skočimo strane da znamo staviti. Dvojica koja budu se spuštali sa košarama, nek onda odu gore se složi u košaru. A mi ćemo otići ovdje loviti pripremi. Kako plaži ta lijepa je? Ti uci. Samo uci ti. Dobro, spusti. Otplačite ovo gore. Samo jednu stranu otplačite. Talk about things that nobody cares. Wearing out things that nobody wears. You call my name, but I gotta make clear. I can't say, baby, where I'll be in a year. Još diši gore. Još. Da, dobro. Ti drži dole. Drži. Čekaj. Lijevo dobro. Mili, puštaj Mili. Mora je dobro kad
looking for something to help me burn out bright. I'm looking for complication. Looking 'cause I'm tired of lying. Make my way back home and I learn to fly. Think I'm dying, nursing patience. It couldn't wait one night. Give it all away if you give me one last try. Live happily ever trapped if you just save my life. Run and tell the angels that everything's alright. I'm looking to the sky, saving. Looking for a sign of life. Looking for something to help me burn out bright. I'm looking for complication. Looking 'cause I'm tired of trying. Make my way back home and I learn to fly. Make my way back home and I learn to fly. With me, I can't quite make it up. Try to make this life my own. Fly with me, I can't quite make it up. Try to make this life my own. I'm looking to the sky to save me. Looking for a sign of life. Looking for something to help me burn out bright. I'm looking for complication. Looking 'cause I'm tired of trying. Make my way back home and learn to look into the sky to save me. Looking for a sign of life. Looking for something to help me burn out bright. I'm looking for complication. Looking 'cause I'm tired of trying. Make my way back home and learn to fly. Make my way back home and learn to fly. Make my way back home and learn to Danas je ne samo 140. obljetnica Dobrovoljnog vatrogasnog društva Zagreb, nego se slavi 4. svibnja i Dan Svetog Florijana, 100. obljetnica javne vatrogasne postrojbe i 80. obljetnica vatrogasne zajednice grada Zagreba. Ljudi čine ne samo objekti, ne samo novci, to dostojanstvo koje je vraćeno zagrebačkim vatrogascima, nego i prekrasni ljudi. Ja ovom prilikom tim prekrasnim ljudima odajem jedno veliko priznanje sa željom da napravimo još više i još bolje na dobrobit zagrebačkog i hrvatskog vatrogastva. A prije 6,5 godina kada se dogodio akcident na Jakuševcu sa pokretnim uređajem za spaljivanje otpasnog otpada, onda su vatrogasci reagirali na vrijeme da se ne dogodi prava katastrofa ili ekološki akcident većih razmjera. I tada su vatrogasci, bilo je ljeto, sjećam se, ja budući da nisam nijedno ljeto bio na odmoru, bio sam tu na licu mjesta, svi smo bili u roku od pola sata tamo gdje treba i spriječili smo veći zagrebački akcident. Evo još jedna prilika, to je moja moralna obaveza bila kao gradonačelnika da budem na licu mjesta tamo gdje je ponekad i frka, ne samo kad su lijepi trenuci. To je sudbina javnog posla kojim se bavim zadnjih 10 godina. Vatrogasci su uvijek bili ljudi koji se znaju veseliti. Vatrogasci su uvijek bili ljudi koji unatoč poteškoćama znaju stvoriti vedru klimu, ugodno raspoloženje, kvalitetno ozračje. Vatrogasci su uvijek bili ljudi koji su znali organizirati feštu samo zbog toga da bi ljudima uljepšali život. Ako malo prije rekao da živimo u problemu,
gdje su gorući problemi itekako istaknuti i došli na vidjelo, volio bi da vaša šira uloga u ovom društvu bude upravo u tom kontekstu. Da organizirate lijepa druženja, lijepe susrete, lijepe zabave, pa ako hoćete i lijepe mise, gdje ćete ljudima vraćati vjeru u život i gdje se neće govoriti samo o problemima ili isticati samo negativnosti ovoga društva, među kojima će se zapravo čovjeku ponovno vraćati vjera u život. Danas ćemo ovdje uručiti povodom tih jubileja i gospodinu Lozaru i medalju grada Zagreba kao zapovjedniku vatrogasne zajednice grada Zagreba. Ovih 10 godina koliko sam na čelu grada sa našim najplemenitijim ljudima, kako ja njih zovem vatrogascima, a i sam sam počasni član vatrogasne zajednice grada Zagreba i vatrogasac pod geslom Vatrogasci brata spasi. Danas smo ovdje da im odamo priznanje za sve ono što su oni napravili s jedne strane i s druge strane što smo zajedno napravili izgradnji novih vatrogasnih domova od Renšinskih Novaka do Šestina, od Šestina do Jakuševca i mnogih obnovljenih vatrogasnih domova ovih 10 godina. Vratili smo dostojanstvo kako profesionalnim vatrogascima u Savskoj 1 iz javne vatrogasne postrojbe, tako i dragovoljcima iz vatrogasne zajednice grada Zagreba. Sretan i ponosan što sam zajedno sa njima ovih 10 godina vratio dostojanstvo vatrogascima grada Zagreba i opremili ih i tehnički, i organizacijski, i kadrovski na ponos grada Zagreba i cijele nam domovine, jer ne samo u Zagrebu da čuvaju živote, imovine i ljudi, oni su preko ljeta angažirani i u čuvanju našega blaga, našeg Jadrana, najljepšeg mora na svijetu. Ove godine se slavi 100 godina javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba i 80 godina postojanja vatrogasne zajednice grada Zagreba. Najljepša hvala. Pozivam gospodina Zlatka Križanića, predsjednika vatrogasne zajednice grada Zagreba, da se obrati prisutno. Poštovani gospodine gradonačelniče, poštovana potpredsjednice Skupštine, poštovana zamjenice gradonačelnika, poštovani uzvanici, dragi vatrogasci. Mjesec zaštite od požara vatrogasci tradicionalno obilježavaju raznim aktivnostima u cilju upoznavanja građana o značaju uloge vatrogasne djelatnosti. Iz tog razloga smo u mjesecu svibnju započeli s obilježavanjem visokih obljetnica vatrogastva u gradu Zagrebu. Molim vas, gospodine gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, da predstavnici dobrovoljnih vatrogasnih društvima uruči prigodne pokale. Čestitam. Lako je doći na Može ovdje pogled. Nije lako biti prvi. Dakle, gospodin Javor Lozar je član vatrogasne obitelji od 74. godine. Za vrijeme rata obučavao je interventnu vatrogasnu postrojbu grada Zagreba, nositelj je vatrogasnih priznanja i to srebrne medalje, zlatne medalje i medalje za posebne zasluge. Nositelj je i priznanja medalja, bljesak i spomenice Domovinskog rata. Gospodin Lozar je danas naročito aktivan na području izobrazbe dobrovoljnih vatrogasaca i njihovog razvitka. Dakle, pozivam gospodina gradonačelnika Milana Bandića da zapovjedniku javne vatrogasne postrojbe Javoru Lozaru doda medalju grada Zagreba. Mogu reći, ovo je velika čast, osobno za mene i vjerujte mi da sam iznenađen. Gospodine gradonačelniče, vama i vašim suradnicima mogu reći da su vaša imena u ovih 10 godina upisana u razvoj i boljitak vatrogastva grada Zagreba. Gospodine predsjedniče vatrogasne zajednice grada Zagreba, Upravni odbor vatrogasne zajednice, stručna služba vatrogasne zajednice grada Zagreba, zapovjedništvo javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba sa gospodinom Mladenom Malčićem, sva ta imena su upisana ovdje u ovu medalju. Upisana su ovdje imena onih kojih više nema među nama, koji su nas učili kako i na koji način trebamo raditi i koji su nam ucrtali put kako najbolje raditi.
Ovdje u ovu medalju upisana su imena svih vatrogasaca grada Zagreba i svih onih koji surađuju i rade za boljitak vatrogastva u gradu Zagrebu. Moja je uloga samo da nosim ovu medalju u ime svih vas i koji ste ovdje i kompletnog vatrogastva grada Zagreba. Pripala mi je ta čast i nosit ću je s ponosom. Biće to podstrek za budući rat i gospodine gradonačelniče, na tome vam puno hvala.